Evo, držali smo sastanak zajedno sa roditeljima djece sa spinalnom mišićnom atrofijom koji su na respiratoru, premijerom, mojim pomoćnikom profesorom Berošom i dvoje ljudi koji su pedijatri i neurolozi koji tu problematiku znaju. Obostrano je izraženo veliko razumijevanje i želja pomoći bolesnoj djeci. Naime, spinalna mišićna atrofija je do prije godinu i pol dana bila neizlječiva bolest za koju nije bilo nikakvog lijeka. Tek prije godinu i pol dana pojavio se lijek Spinraza koji daje nadu da se može bolest popraviti, da se može koliko toliko liječiti. Tu godinu i pol dana mi u Hrvatskoj smo već nakon mjesec dana što je proizvođač lijeka aplicirao za registraciju lijeka u Hrvatskoj, lijek stavili na listu i počeli smo ga davati našim pacijentima. U ovome trenutku 17 pacijenata je već na Spinrazi, jedan će biti ovih dana uključen. Uz drugu novu molekulu koja se pojavila osim Spinraze, smo počeli 12 djece dobivati i taj lijek. Dakle, ono što je sada u ovome trenutku i što je danas bio predmet ovoga sastanka i želje kako pomoći djeci na respiratoru, kojih je u Hrvatskoj 12, kako što prije i njih staviti na terapiju Spinrazom, kako bi im se dala šansa da se bolest zaustavi ili eventualno da se malo oporave. Dinamika se događa jedna velika u Europi, dakle prije godinu dana doslovce nitko nije stavljao takvu djecu na respiratoru, na terapiju, da bi zadnjih godinu dana u nekoliko zemalja počela se davati terapija i djeci na respiratoru. Dakle, postoje pomaci, postoje iz dana u dan nove informacije, nova iskustva sa pokušajima i ishodom liječenja. U tome smislu, Povjerenstvo za lijekove HZZO-a, koji stavlja sve lijekove, dakle bilo koji lijek, uključujući Spinrazu, jednom mjesečno analizira rezultate, iskustva i što se događa u drugim zemljama, kako bi i mi u Hrvatskoj bili što učinkoviti i što prije uključili se u terapiju. A s druge strane, postoji drugo povjerenstvo, sastavljeno od eksperata, dakle ljudi koji se isključivo bave neuropedijatrijom, neurologijom i kliničkom farmakologijom. Dakle, oni svakodnevno, doslovce svakodnevno, jučer su imali sastanak, analiziraju i prate. I nećemo se oglušiti za sve što se događa, međutim, ni u kom slučaju, iako je premijer naglasio, novac sigurno neće biti problem i uistinu, kao što nije bio za ovih 30 pacijenata, neće biti potencijalno ni za ovih 12 malih pacijenata, ali ni u kom slučaju ne možemo raditi registraciju bilo kojega lijeka i postavljati indikacije bez pravila struke, dakle bez onih koji najviše o tome znaju što lijek nosi dobro i što potencijalno može napraviti loše. I na tome tragu smo se dogovorili s roditeljima da će povjerenstvo intenzivno zasjedati, intenzivno analizirati iskustva i čim se steknu uvjeti da će se započimati sa liječenjem pojedinih od ovih pacijenata ili svih, ovisno što će indicirati struka. Hvala ministre. Ja se ovom putem zahvaljujem građanima koji su došli i podržali nas u današnjem prosvjedu, kao i medijima. Na sastanku je, kao što je i ministar Kujundžić rekao, rečeno da će se povjerenstvo sastajati intenzivnije i da će na temelju iskustava koje imaju druge zemlje donijeti odluku vezanu uz djecu na respiratoru. Što se tiče starijih od 18 godina, tu je rečeno također da će se voditi za onim što je primjenjivo u drugim zemljama, da će raditi analize i da će se ići dalje u osiguravanju potencijalnih kliničkih studija. Mi smo djelomično zapravo zadovoljni, no i dalje nas zabrinjava period u kojem će se to odvijati i iskreno se kao roditelji nadamo da će se što prije donijeti struka i s obzirom na naša saznanja iz zemalja u okruženju, ali i svijeta,
Mi vjerujemo da će se uskoro krenuti i sa liječenjem naše djece na respiratoru i da će i oni dobiti priliku. Neki rok dakle nije zadan? Ne, rok nije zadan, nego će rok ovisiti o tome što će stručnjaci reći na temelju podataka koji su sad dostupni, ali s obzirom da se, kao što je ministar rekao, sad već postoji niz podataka diljem svijeta, mi vjerujemo zapravo da im neće trebati još dugo vremena. Pitanje? Još jedna neka. Možda neki dan je Zeki Čađazira. Ministra, ako možete reći koliko će se učestalije sastaviti ovo povjerenstvo za lijekove, kad kažete intenzivirat ćete analize, koliko će se to zaista intenzivirati? Povjerenstvo za lijekove sastaje se najmanje jednom mjesečno, pa nekada i češće. I ja sam indicirao negdje prije 20 dana, mislim 4. 5. siječnja, da opet naprave izvanrednu sjednicu gdje se analizirali rezultati sa spinrazom. Kao što je jučer bilo ovo drugo povjerenstvo sastavljeno od eksperata. Dakle, dogovorili smo se da najkasnije u roku 15 dana opet će povjerenstvo sastati se, a u međuvremenu doslovce na dnevnoj razini se analiziraju iskustva. Još jedan put želim naglasiti, uistinu je praksa oprezna sa tim lijekom, ali se dinamika događa. Dakle, brojne tih nekoliko zemalja koje sada daju djeci na respiratoru, kao što je primjerice Poljska, prije mjesec i pol nisu davali, a sada su počeli davati. Dakle, u tome smislu mi u Hrvatskoj ne želimo zaostati, ali naravno morate nas razumjeti da ne možemo mimo pravilnika, mimo zakona i nadasve, ne mimo pravila struke, pri tome pazeći da ne nanesemo štetu i da ne daj Bože ne izgubimo neko dijete ishitrenim davanjem ili bilo kojega pacijenta davanjem bilo kojega lijeka. Ivana Šušan, direktor Žalmatinskog portala, spomenuli ste 15 dana, ili možemo onda reći da ćemo za 15 dana biti pametniji? A to vam puštam u filozofsku sferu ko će biti za 15 dana pametniji, ali u svakom slučaju povjerenstvo će u roku 15 dana izreći svoje novo mišljenje, odnosno što je našlo u novim podacima, u novim studijama i u novim izvješćima iz centara koji daju djeci na respirator. Ministar, može pitanje to stručno povjerenstvo koje se jučer sastalo, što su oni reći? Dakle, to su ljudi koji su eksperti, koji se isključivo bave spinalnom mišićnom atrofijom kod djece i kod odraslih. Dakle, oni analiziraju doslovce, znači studija nema velikih, to su male studije na 3, 7, 19, 28 pacijenata. Dakle, oni su zaključili da određeni pomaci postoje, ali nisu zaključili u smislu idemo, sada moramo ili trebamo dati. Dakle, to su ozbiljni ljudi, ljudi iz struke, iz znanosti koji sigurno neće zakinuti pacijente, a mi kao administracija državna ćemo osigurati financijska sredstva. Da bi je novci postoji izredno je da će ovih 12 djece na respiratoru dobiti spinrazu? Novci neće biti ti koji će biti zapreka, a prejudicirati što će struka reći ne mogu, ali prema dinamici koja se događa u zemljama Europske unije, gdje u zadnjih nekoliko mjeseci u nekoliko zemalja krenulo se je i liječenje djece na respiratoru, ima naznaka da bi se moglo u tome pravcu odvijati. Ministre, rekli ste dakle da će lijek ići u uporabu kada se steknu uvjeti. Možete li biti precizni koji su to uvjeti i možete li još jednom potvrditi da je izvjesno da će lijek ići u uporabu? Gledajte, uvjeti znači su jasno decidirani. Znači, jasno su definirani u farmakologiji i u pravilnicima o lijekovima, kada koji lijekovi i koje kriterije trebaju ispuniti. A ti kriteriji se mijenjaju, dakle, science je nešto što je i experience je nešto što se mijenja iz dana u dan. Ministre, što je sa punoljetnim bolesnicima? Kada onda oni mogu očekivati da će dobiti lijeke i njena sad baš jasnost? Punoljetni bolesnici su sigurno skupina bolesnika kojih u Hrvatskoj ima oko 20-a koji se očekuju da će i oni biti brzo uključeni. Međutim, na sreću, važno je naglasiti, postoje i novi lijekovi koji se daju u obliku tableta za razliku od spinraze koja se daje injekcijom u leđnu moždinu. A ti lijekovi koji se daju u obliku tableta i sada je studija u Hrvatskoj pokazuju da su, ne želim prejudicirati, ali da su bar jednako učinkovite, time se onda smanjuje rizik od davanja lijeka. U svakom slučaju, ni oni pacijenti koji imaju više od 18 ili 20 godina neće biti zanemareni. Naravno, povjerenstvo paralelno, kao što analizira djecu
na respiratoru analizira i kriterije za odrasle pacijente. Ima li još pitanja? Za Anu. Evo, može uzavljati. Koliko ste vi evo zadovoljni? Čuli smo danas i na prosvjedu, djeca imaju sve manje i manje vremena. Djelomično sam zadovoljna, no meni je jasno da ja moram pričekati stav struke. Ja iskreno vjerujem prema onom što se dešava u svijetu da će stav struke biti pozitivan i u našu korist. Djelomično sam zadovoljna iz razloga ovog što ste pitali što je sa odraslim pacijentima. Što je evidentno da će oni morati duže čekati. Još jednom, ako se nevezano za tema, ako mogu samo pitati ministra, da se vezano za povjerenstvo za medicinski kanabis, što biste? Ne, nisam razumio pitanje što. Povjerenstvo za medicinski kanabis. Imamo li kad se sastaje, kad ćemo izbjeći situacije poput ove jučer, kad je to, samo sve što se dogodilo? U ministarstvu uistinu postoji veliki broj povjerenstava, tako da ne mogu u ovome trenutku reći kad se koji sastaje. Naravno da će sastajati i sastaje se i povjerenstvo za kanabis, tako da u području medicinske uporabe kanabisa da povjerenstvo će izreći svoj sud. Ok, kolega, hvala. A može pitati nešto? Ne. U vezi Metkovića, kad planirate put u Metković i sastanak s inicijativom i jeste li razmatrali njihove zahtjeve za bolnicu? Neke od građanskih inicijativa iz Metkovića sam već primao u ministarstvu, a koncem tjedna i danas i jučer smo poslali dopis i građanskim inicijativama i lokalnoj zajednici da planiram sastanak u drugoj polovici tjedna, ali još nismo vrijeme dogovorili precizno, će to biti četvrtak, petak, subota u drugoj polovici sljedećeg tjedna sa Metkovićem. I sastavim se i sa građanskim inicijativama. Okay. Hvala vam lijepo.